provođenju ove vježbe potrebno nam je 4 manikena ili čunja, 4 kapice i lopte. Vježbu može izvoditi od 5 do 8 igrača. Kapice su postavljene 5 do 7 metara od čunjeva, a čunjevi su postavljeni u liniju sa međusobnim razmakom od 2 metra te predstavljaju protivničke igrače i kanale između njih. Cilj vježbe je da igrači dodavaju loptu po paraleli i dijagonali kroz kanale između dva čunja. Time vježbaju preciznost i dobivaju osjećaj prostora između dva protivnika u nogometnoj igri. Vježba počinje od igrača s loptom, on odigrava paralelno dodavanje kroz kanal igraču sa suprotne strane linije čunjeva. Nakon paralelnog dodavanja slijedi dijagonalno dodavanje te se redoslijed kontinuirano ponavlja. Igrači rotiraju na način da slijede svoje dodavanje. Preporučeno je vrijeme trajanja od 2 do 3 minute u 2 do 4 serije. U drugoj varijanti vježbe igrači nakon dijagonalnog dodavanja igraju povratnu loptu, te nakon povratne lopte slijedi paralelno dodavanje. Ključni detalji na koje treba staviti naglasak su brzina odigrane lopte, preciznost dodavanja, te kratko vrijeme između prijema i predaje lopte.